Evo, vrlo kratko, šta će biti moji prioriteti za ovu predstojeću godinu. Podrazumijeva određene izmjene u radu Visokosudskog i tužilačkog vijeća kao jedne od vodećih institucija u pravosuđu. Drugi prioritet je izborni zakon koji potpada naravno i pod ovih 14 ključnih prioriteta. Tako da kažem, podsjećam, u svjetlu 14 ključnih preporuka podrazumijeva održavanje izbora na području cijele Bosne i Hercegovine, uključujući i Mostar. Jedan od trećih prioriteta podrazumijeva ekonomske kapacitete Bosne i Hercegovine za članstvo. Pokrenuli smo jednu izuzetno važnu također reformu, na riječ je reformi zdravstva. Poznato vam je svima da jako puno sredstava odlazi u zdravstvo, a usluga koja se dobiva za uzvrat nije odgovarajuća.